Evo me u Ljubljani, došla sam u Sloveniju da razgovaram sa predsjednikom Republike Slovenije, gospodinom Borutom Pahorom. Nama stoji ne more gospod zdrave mjesebe, to ne gre. Lako pa vi sebi do sebe da se. Prosim. Da ispunim želju predsjednika Slovenije, gospodina Pahora, sela sam u stolicu koja je samo njegova. Ekskluzivno, mi Radanja Polaka.